Ja sam Darko Židak, slastičar iz Sesveta. Moja obitelj je obrtnička obitelj preko 50 godina i mene je tata iškolovao za slastičara. U jednom trenutku i evo već 20 godina imam svoju slastičarnicu. Ovo je već naša druga lokacija gdje smo sad na Zagrebačkoj 6, ovdje smo 15 godina, prije toga smo bili u naselju na jednoj drugoj adresi. Znači, naša obitelj se tradicijski već bavi 50 godina proizvodnjom korneta za sladoled, iz koje je nastala i ova slastičarnica, s obzirom da sam ja odškolovan kao slastičar. A kornet je jedan posao, ja bih rekao da nekih davnih 60-ih godina moj tata pokojni završio zanat proizvođač korneta, oblatni i kora za pitu. Samim tim je on kao takav iz naše okolice još dvoje ljudi povukao, rekli bi, za sobom, koji su završili isto za njim taj zanat. I evo, neki su nastavili, neki nisu. Slastičarnica ovdje na ovoj adresi posluje kao klasična, tipična, starinska ili možda u nekom trenutku tradicijska slastičarnica. Proizvodimo sve vrste kolača slastičarskih, proizvodimo sami sladoled naš, proizvodimo i naše tradicijske kolače, štrudlu, tenku gibanicu, fritule i tako te naše specijalitete. Slastičarnici zapošljavamo uglavnom djecu koju sami školujemo u zagrebačkim slastičarskim i ugostiteljskim školama. I da bi ta djeca dobro znala zanat, moraju biti kao prvo dobro odgojena i moraju znati da to stvarno žele i raditi. U budućnosti svakako planiram da i moja djeca nastave barem dio nekih poslova koje sam ja ovdje započeo. Pa evo, već moj sin je slastičar, završio je za slastičara u zagrebačkoj školi i nekoliko njegovih kolega rade kao slastičari. Uglavnom se nadopunjuju i to mi je vrlo drago kada on razgovara sa svojim nekim bivšim kolegama iz razreda o nekim planovima kako će nastaviti raditi u slastičarstvu.